Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobrodošli u Zoom Zagreb. Iza nas je još jedna maratonska sjednica Gradske skupštine. U studiju pozdravljam gospođu Gordanu Rusak, zastupnicu u Gradskoj skupštini. Lijepi pozdrav, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. S nama je i gospodin Nenad Matić, zastupnik u Gradskoj skupštini. Lijepi pozdrav, dobro večer, dobrodošli. Dobro nam znano lice SDP-a Matej Mišić, lijepi pozdrav. Dobro večer. I gospodin Stanko Kordić ispred stranke Glas, zastupnik u Gradskoj skupštini. Lijepi pozdrav. Dobro večer. Gospođo Rusak, počet ću od dame. Kako vam se činilo ovo zasjedanje Gradske skupštine opet dva dana? Pa ništa novo, mi smo već navikli na to i nema sjednice koja ne traje dva dana. No, oni zastupnici koji su bili u prijašnjim sazivima, tome se uistinu čude. Pa ja moram reći da ne mislim da bi te sjednice morale trajati toliko, jer naš učinak je premali s obzirom na vrijeme trajanja sjednice. Gospodine Mišiću, objavili ste zanimljivu fotografiju u kasne noćne sate i tražili ste dolazak zagrebačkog gradonačelnika uz poruku ako može obilazi terene, onda se može pojaviti pred zastupnicima i podnijeti izvještaj. Točno. Zapravo nije bilo u kasne noćne sate, bilo je drugi dan u popodnevnim satima. Dobili smo napokon, nakon godinu i pol dana, izvješća, sva zaostala izvješća gradonačelnika za drugu polovicu 2016. i cijelu 2017. godinu i vidjeli smo da na toj točki dnevnog reda, to je bila 21. točka dnevnog reda, nema gradonačelnika. Nama je bilo apsolutno i kao SDP-u, a i cjelokupnoj oporbi neprihvatljivo da bilo tko drugi prezentira izvješće gradonačelnika. Ako mi kao gradski zastupnici možemo, ova sjednica je ukupno trajala preko 24 sata ukupno, onda zaista gradonačelnik može u svom rasporedu pronaći sat vremena da dođe i predstavi svoj izvještaj o radu. Na kraju, obzirom da većina u tom trenutku nije imala kvorum, bilo je 25 zastupnika iz većine, gradonačelnik je zapravo, pa mogu reći pod prisilom oporbenih zastupnika, došao na sjednicu i odslušao sve naše kritike koje su bile na račun tih izvještaja o radu. Gospodine Kordiću, kako ste vi zadovoljni radom Gradske skupštine, ali i ovim što je evo uspjela oporba na neki način, ja ću reći, prisili iz gradonačelnika da se ipak dođe u skupštinu i da predstavi svoj izvještaj? Pa, generalno čini mi se da skupština dobro radi, ne bi se nikako moglo složiti sa gospođom Rusak. Ja mislim da se rad gradskih zastupnika ne može drugačije mjeriti nego raspravama i kvalitetom donešenih odluka. Dakle, izvan toga je neka druga vrsta života. Ne? A što se tiče ove pojavljivanja gradonačelnika, svo vrijeme se vidjelo na njemu da on vrlo nerado i da je to doživio kao svoj mali poraz, jer nije se obratio ni jednom riječju praktički gradskim zastupnicima nakon svih rasprava i jednom rečenicom je zatvorio raspravu, išlo se na glasanje. Dakle, pokušao je to minimalizirati na svaki mogući način. A inače, kad je gospodin Mišić inače pokrenuo tu temu izvješća, to je skandalozno da on praktički tritvo svoje izvješće uopće nije podnio, a zakon ga obvezuje na to, onda je to prvo minimalizirao na način da je to nomotehnika, da to kao nije ništa važno i tako dalje, pa poslije je uzeo drugu taktiku, da je to on podnio na vrijeme, dobio bi još više glasova i tako dalje. Neozbiljno, neozbiljno. Dakle, to je jedna zakonska obveza, prilika da svaki 6 mjeseci se pročešlja gore u skupštini što se uradilo dobro, gdje imamo problema. I to je elementarna stvar. Dakle, to je nešto što bi on svakako morao se pojavljivati tamo, braniti svoj rad u proteklih 6 mjeseci i podnositi izvješće, odnosno račun građanima grada Zagreba. Gospodine Matiću, vi ste dio vladajuće koalicije. Gdje je nestao kvorum? Kvorum je nestao, nego gospodin Ćelić je na službenom putu 4 dana bio kao saborski zastupnik, predstavljao Republiku Hrvatsku, a gospođa Bruna Esih je baš u tom trenutku imala dogovoreno gostovanje na Hrvatskoj televiziji i otišla je na to gostovanje. Nažalost, ja sam 8 godina u skupštini, ali nažalost, sada su trenuci da stvarno, ako smijem reći bezobrazno, ako i odete na WC, opozicija napušta sjednicu. Nekad smo imali taj fair play pa smo držali kvorum kad su opravdane razloze. Nije da fali 5 zastupnika pa da je problem. Mada moram priznati, u ovom slučaju načelno gledano je oporba bila i u pravu. Gradonačelnik bi trebao biti kada se podnosi izvješće,
i gradonačelnik je došao. Moram priznati da kad sam ja čuo raspravu koja je, možda je bio pravu kad nije došao, jer naprosto nije bilo u raspravi dovoljno te kvalitete da uopće on s njima polemizira. Vi znate da je gradonačelnik uvijek spreman polemizirati, biti duhoviti, imati žestoku raspravu, ali nije tu. Meni ono što najviše smeta da kada idu izvještaj o gradonačelnikovom radu, osim normalno gdje su se bavile kolege načelno temama poput rotora ili te žičare, tih par tema, uvijek se ode u neke teme, pa primjerice oni zabriju koliko se dalo crkvama, nađu se neki detalji ideološki, da se naprave ideološke svađe, da to bude ideološki neki sukob, mada mislim da u izvješću gradonačelnika, koje je također trebao da što je on i priznao, i tu je gospodin Mišić naposle dobro reagirao, vidio slučne službe nisu dobro reagirali, nije poslao izvješće na vrijeme, ali su međuvremeno bili izbori koji su pokazali, koji su najveće izvješće gradonačelnika u njegovom mandatu, gdje su mu građani potvrdili mandat. To ne opravdava da se ne poštuje procedure, mora se na vrijeme dati izvješće i to su dobro prepoznali. Tu su išli zabiti neki gol, ovdje su prepoznali da nema zastupnika, također su prisilili gradonačelnika da dođe, mada se tada vratila i gospođa Esih, pa gradonačelnik u biti de facto nije mogao otići, nije trebao biti jer mi smo imali većinu i mogli smo recimo tu točku i odraditi bez toga. Gospođo Rusak, vaš komentar, je li ovo gospodin Kordić je rekao da se ne slaže sa vama? Pa eto, ja bih odgovorila da se ne slažem s njim, jer nije bitno koliko dugo mi raspravljamo, nego kakva je kvaliteta te rasprave. Ako imamo jednu točku gdje moramo nešto uskladiti sa zakonom, a rasprava onda krene u tom smjeru da se dotaknemo i biologije, naravno povijest ne možemo zaboraviti, i geografije i svega, i da na kraju morate misliti pa na kojoj ste to točki, ja mislim da to nije kvalitetna rasprava i da to produžava raspravu na taj način da neki ljudi žele dobiti političke bodove na toj raspravi, ne drža se merituma stvari i zbog toga nam sjednice traju toliko dugo. To bismo trebali izbjegavati. I u tom smislu se ne slažem s kolegom Kordićem da se to ne bi moglo poboljšati. Kad će se ideologija maknuti, vidimo, iz saborskih klupa? Neće tako skoro, ali iz gradske skupštine hoće li se uopće maknuti? Podsjetit ćemo naše gledatelje da Istanbulska konvencija je zapravo ušla, mnogi kažu, na mala vrata upravo kroz gradsku skupštinu, došla do vlade. Ne možemo se ne osvrnuti naravno na prosvjed. Pa evo, ideologija u gradskoj skupštini. Dakle, ako govorimo o ovom posljednjem primjeru, Europska povelja o ravnopravnosti spolova na lokalnoj razini zaista nije pitanje ideologije. Kada govorimo o toj povelji, to je nešto što, to je povelja koja je već dugo godina u hrvatskom političkom sustavu, kao što smo rekli u samoj raspravi na samoj sjednici, 11 županija je već pristupilo toj Europskoj povelji, od kojih je većina od tih županija gdje su desne koalicije na vlasti. Dakle, neovisno, Istanbulska konvencija je, možemo reći, druga priča koja je izazvala određenu podjelu, a s druge strane, ova Europska povelja nije pitanje ideologije, nego je zapravo pitanje osnovne pristojnosti grada Zagreba da pristupi jednom kvalitetnom dokumentu za ravnopravnost spolova, što drago mi je da je Gradska skupština većinom glasova to i prihvatila. Međutim, kada govorimo o Europskoj povelji, moram izraziti svoje veliko nezadovoljstvo ponašanjem zastupnika HDZ-a na sjednici Gradske skupštine kada se raspravilo o toj točki dnevnog reda, kada su, nakon što su na svim odborima podržali samu povelju, odlučili su se usred rasprave, istina, bili su kasni noćni sati, ali to ih ne opravdava, promijeniti mišljenje i glasati suzdržano. Na sreću, glasovima zastupnika oporbe i većine zastupnika kluba gradonačelnika Bandića, ta povelja je izglasana i to je zapravo jedan veliki, veliki korak naprijed i za ravnopravnost polova u gradu Zagrebu. Spomenuli ste, samo mala digresija, da je HDZ prvo bio za, pa se onda predomislio, to me podsjetilo, ispričavam se, na vašeg predsjednika, prvo je dao izjavu da SDP neće glasati za Istanbulsku konvenciju, što su mnogi nazvali pucanj u koljeno, glavu, gdje god želite, a onda nakon 12 sati, valjda nakon što je vidio otvorena pisma, onda je odlučio da ipak SDP, što bi zaista bilo sramota, da će glasati za Istanbulsku konvenciju. Da je to zaista tako, iako, kao što je sam predsjednik SDP-a rekao, nikada nije bilo sporno hoće li SDP podržati. Sporne su bile ove dodatne izjave, ali obzirom da ovdje raspravljamo o temama gradske skupštine, ja bih se vratio na gradske teme. Ali ovo o čemu ste govorili je dobilo jako veliku pažnju javnosti. Dok s druge strane ponašanje HDZ-a na
reći ćemo mini Istanbulskoj konvenciji, što je Europska povelja o ravnopravnosti spolova na lokalnoj razini, nisam primijetio da je uopće zainteresirala medije, iako se radi o promjeni mišljenja doslovno u roku od 15 minuta. Imamo dva poziva pa ćemo nastaviti. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Lijepi pozdrav, izvolite. O rodnoj ideologiji. Rodnu ideologiju je počeo provoditi još Milanovića vlada, kad je osnovala kurikul reformu. Samo nije išlo tako demokratično. On je jednostavno dekretom... Prostite, koju reformu? O rodnu ideologiju, ne? Ne, da, koju reformu? Pa on je to već uključio u reformu školstva. Aha, kurikularnu, dobro. Kurikularnu reformu. Kad je, ali on je to išao drugačije, kao što inače SDP ide. Ono, imate li pitanje za moje gosto u studiju? On ne traži ovaj... Dobro, može i komentar, ne mora pitanje. Okay. On, ovaj, ne on nije tražio demokratsku dogovaranje. On je jednostavno postavio svoje ljude i zdravo. I nikom ništa. A što velite za HDZ, ovaj Bernardić? Pa mi, ja imam 82 godine. SDP, odnosno Srednjeg saveza komunista, taj kroz svoj cijeli vijek nikad ništa dobrog nije napravio. Hvala vam puno na pozivu, nećemo dopuštati vređanje. Idemo na sljedeći poziv. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ja bih vrlo kratko samo jedan komentar, ako mi dozvolite. Izvolite. Dakle, gospodin Matić, a mislim gospođa Rusa, nisam sigurna kak se zoveju, jer takva imena... Je, dobro ste rekli. Ne želim pamtiti. Dakle, sve ono što oni kažu nisu vjerodostojni. To su ljudi bez forme i formata, koji su zapravo izuzetno pokvareni. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Poštovani gledatelji, ja bih vas molila, ukoliko možete nazvati i postaviti pitanje bez vrijeđanja gostiju, bit ću vam zahvalna. Ukoliko ne, ne morate u eter. Mogu nastaviti. Zaista pozive. Ni prvi, ni drugi nisu za komentar. Ali moram se osvrnuti na ono što je rekla kolegica Rusa. Dakle, što se tiče samih rasprava u Gradskoj skupštini, ukoliko neka rasprava ode u pogrešnom smjeru, mi imamo svoj poslovnik o radu Gradske skupštine, koji je dužan prvenstveno provoditi predsjednik Gradske skupštine. Tako da, odgovornost za skretanje s tema prvenstveno je na predsjedniku skupštine, odnosno predsjedavajućima, to je u 90% slučajeva je jedan od potpredsjednika od strane vladajućih. Ali i za usporedu, zašto sjednice Gradske skupštine u ovom mandatu traju duže nego u prošlom. U prošlom mandatu i dok je predsjednik skupštine bio Darinko Kosor i kasnije kada je Andrija Mikulić bio, imali smo po dva oporbena kluba zastupnika. Mi sada u Gradskoj skupštini imamo ukupno 7 klubova zastupnika, od čega su 4 oporbena. I naravno da imaju svoje određene kritike i to je mjesto gdje zastupnici koji su birani od strane građana imaju prilike predstaviti zapravo stvari za koje se zalažu i naravno kada su u pitanju prijedlozi gradonačelnika protiv čega jesu. Mislim da je u ovom mandatu u kojem oporba puno proaktivnije sudjeluje u radu skupštine nego u prijašnjim mandatima. Samo ova posljednja sjednica Gradske skupštine je proizvela samo SDP-ovih 5 prijedloga koji su bili dio dnevnog reda plus jedan prijedlog koji je bio zajednički od strane svih oporbenih klubova, a koji je na kraju i dobio jednoglasnu podršku. To je usporedna analiza rješenja za spremnike za odvajanje otpada. Tako da ne mora nam biti žao vremena. Tu smo da bi predstavljali ljude koji su nas birali i s naše strane sigurno nećemo razmišljati traje li sjednica 8 ili 18 sati, nego tražiti rješenja kako ćemo osigurati građanima bolji život. Možda da budemo i aktualni, gledamo i državu politiku. Mislim da i ove emisije možemo ispomenuti, ali ponašanje u klubu Milana Bandića, Zelene liste i Stranke reformista na teme koje su ideološke je tako da tu su jaki pojedinci, ne bi pogotovo, mislim, u gledateljicu ne treba komentirati. Mislim da smo i ja i gospođa Rusak i kolega to ne trebamo uopće pokazivali da imamo stav, ali hoću samo reći da na ideološkim pitanjima je stav da ljudi mogu glasati po svojoj savjesti, pa primjerice i ova povelja kada je bilo pitanje prije onog skupštinskog za ravnopravnost spolova, znači mi nemamo stav da moraju svi glasati jednoobrazno. Mislim da bi primjerice kada govorimo o Istanbulskoj konvenciji bilo i za državni nivo bolje da i predsjednik HDZ-a možda rekao svojim zastupnicima to nije proračun, znači nije neka to je nešto gdje se vi slažete ili ne slažete. I ono što mislim da svako, ja sam to govorio i o otpadu, mislim i za Istanbulsku, svako ima pravo prosvjedovati, boriti se za svoje pravo, to je jedno demokratsko pravo gdje u granicama kulturnog ponašanja svako ima pravo se boriti za svoj stav, a u većinom prosvjed rade oni koji pretpostavljaju da njihova odluka neće da li u parlamentu, da li u gradskoj skupštini imati
podršku, pa onda rade prosvjed. Kada je vaša odluka prolazi, onda ne prosvjedujete. Ono samo što hoću reći, znači, primjer u Gradskoj skupštini gdje su dva predloga opozicije prihvaćene, meni bi bilo drago da i opozicija na nivou države predlaže više konkretnih zakona, može da bude poslovnik drugačiji, ali da nakon toga i oni prođu i da može stvarno i u proračunu su neki amandmani prošli, sad da se podsjetimo, neke pozicije, djelomično čak i u potpunosti neki, bilo bi, znači, bilo bolje za državu Republiku Hrvatsku da u Saboru također oko nekih tema bude konsenzus i da nije, recimo, izjava predsjednika SDP-a da će biti kontra Istanbulske konvencije sa onim dodatkom, samo zato jer HDZ predlaže nešto. Mi da trebamo izaći iz tih okvira i da trebamo glasati za... Vratit ću se na to, jer imam pitanje za gospodina Mišića, ali gospođo Rusak, kako se vama čine ove ideološke podjele? Danas je inače bila sazvana izvanredna preskonferencija u uredu gospodina Pavla Kalinića. Dragi sugrađani, nemojte brinuti, pronađena je glava statue Ile Lole Ribara. To je bilo izuzetno bitno, ali popratili su svi mediji s obzirom koliko se tražilo. Kako ste vi zadovoljni? Nije vam teško sjediti u skupštini dva dana, doduše nije za redom, jedna u jednom tjednu, druga u drugom. Puno se toga raspravlja, puno je točki, bilo neka zna biti jako burno. Je, nije teško ono što se mora i ono što se radi s ljubavlju, da tako kažem. A o ideološkim podjelama, što bih rekla, ja osobno ne dozvoljavam da me te ideološke podjele ponesu i da to bude onaj moj moto zbog čega sam u Skupštini. Svako od nas ima neke svoje ideje s kojima se slaže sa sugovornikom i one s kojima se ne slaže. Prihvaćam i druge, zadržavam svoje. A te ideološke rasprave u Skupštini moram reći da mi se nimalo ne sviđaju, ali to ponavljaju mnogi, a one se opet događaju. I ponovno ću se vratiti na te rasprave u Skupštini gdje vrlo brzo na sasvim bezazlenoj točki dođemo u ideološke rasprave i onda tu nema ni konca ni kraja. Da, predsjednik Skupštine ima tu moć da upravlja Skupštinom. Međutim, dobro znamo da postoji 1000 smicalica kako se to može izigrati i kako se to izigrava, kako se to radi da bi ta Skupština onda trajala tako dugo. Pa konačno ovaj ispad, ja neću nazvati drugačije nego ispad koji se dogodio kada su zaštitari nedavno jednog kolegu morali udaljiti. Smatram da je to bilo rađeno samo zato da bi se privukla medijska pozornost, jer je tog dana to bila vijest. Nijedna druga vijest, a zasigurno u Hrvatskoj je tog dana bilo jako puno problema o kojima se trebalo govoriti i referirati, ali ne, to je bila vijest. U Hrvatskoj je, nažalost, vijest ono što je loše, što se ne uklapa u neke okvire, nešto dobro, pozitivno, konstruktivno, to nije vijest, to se dobro ne proda i ja mislim da je tu veliki problem. Gospodinu Kordiću, samo prije toga poziv. Halo, dobra večer. Dobro večer, poštovanje. Poštovanje. To su sve gradski zastupnice, tako? Tako je. E da, dobro. Zakon, uredbu za provođenje Zakona o državnom gospodaranju otpada čekali smo više od 4 godine. Uredba je donešena bez ikakvog datuma. Da li itko od gradskih zastupnika može reći kada će meni Zagrebačka čistoća poslati račun po predanoj količini miješanog otpada? Jer maksimalno recikliram. Ima balkon pun stakla, papira, plastike. Imamo zeleni otok. Maksimalno sam svjesna, ali ja plaćam čistoći 450 litara smeća mjesečno. Ja to ne mogu napraviti ni u ludilu. Da li u toj uredbi postoji datum? Jer naši su svi zakoni šuplji ko švicarski sir. Donese se, ali nema datuma. Ministarstva peru ruke, ministarstvo okoliša veli obratite se ministarstvu gospodarstva, tamo je zaštita potrošača, ministarstvo gospodarstva vraća na ministarstvo okoliša, ministarstvo nema ingerencije nad lokalnom samoupravom, svi peru ruke, nema odgovornosti, nema stava, nema šakom o stol. Hvala lijepa. Hvala vam. Ima li ko datum? Pa ne, nema datuma, sigurno skoro bih rekao nikad, ali neću ima, to reći. Reći. Znači, ne skoro se moramo prilagoditi tome, ono što je temeljna rasprava i bila. Znači, nema. Se... Gospodine Kordiću, ima datum, datum je? 90 dana od donošenja odluke, dakle, trebaju se poslati izjave građanima gdje će se oni odlučiti koliko puta tjedno trebaju, koliko žele da im se odvoze smeće i koliki će im biti spremnici. Ne, ali mislim da nije shvatili pitanje, gospodine. Pitanje je bilo, gospođa želi biti plaća smeće po predanoj smeći što se tiče točnog mjerenja. Temeljna rasprava i opozicije na skupštini je bila o tome gdje ste vi tražili, gdje je čak bio skupštinski zaključak neki 11. mjesecu oko toga da se to omogući. Ne može gospođa 450 nikako proizvesti mjesečno. Ne, temeljna, znači, dakle, mi taj sustav nismo niti donijeli odluku o tome. Mi imamo drugi odluku o tome da ćemo plaćati smeće po broju odvoza i veličini spremnika.
Dakle, taj sustav se treba uspostaviti u roku od 90 dana i nakon toga bi trebali stizati računi adekvatni veličini spremnika za koji će se gospođa sama odlučiti, jer neće joj više određivati čistoća koliki je spremnik i koliko puta tjedno želi da joj se odlazi. Možda sam onda krivo shvatio. Ja sam shvatio da gospođa želi plaćati po predanoj količini smeća. Možda ja krivo shvatio. Ali ovaj sustav koji je većina, moram priznati, izglasala, nema tu mogućnost, nego ovo broj odvoza puta spremnik u stvari glumi količinu koju građani... Zašto, gospodine? Zašto? Niko neće reći zašto moramo tako. Pa radi se o troškovima. Dakle, ovdje postoje neki podaci kad bismo mi htjeli ta vozila koja se trenutno nabavljaju opremiti vagama da bi se ovo moglo ostvariti, trebalo bi nam dodatnih 50 milijuna kuna. Zbog toga što bi tada bilo veće vrijeme pražnjenja, trebalo bi dodatno zaposliti ljude. To je dodatnih 8 milijuna kuna. Za vrećice, za miješani komunalni otpad dodatnih 100 milijuna kuna. Dakle, ovdje sam nabrojila samo neke stavke. Kad bismo išli mi na takvo rješenje, netko bi to trebao platiti. Ovako građani plaćaju. Mi idemo na to da se cijena odvoza smeća ne povećava. Tu smo na rubu oštrice noža. Uh-huh. I želimo da ne prevagnemo na onu stranu na kojoj će doći do poskupljenja. Uz ovakav odvoz smeća to ne bismo mogli izbjeći. Mi moramo imati na umu da mi želimo povući novce iz Europske unije. Ona će nam osigurati sa svojim sredstvima jedan, pa recimo prosječni, neću reći minimalni standard. Nad standard si mi ne možemo osigurati preko novaca Europske unije. Konačno postoji i drugi gradovi u Hrvatskoj. Kako bi to bilo da Zagreb se uopće može nadati nekakvom nadstandardu, a drugi to ne mogu? A želimo li to vlastitim sredstvima? Evo, navela sam neke brojke. Ne vjerujem da bi itko od građana bio zadovoljan kada bi se cijena odvoza smeća drastično povećala. Gospodine Mišiću. Da, mislim, za sada imamo samo ove odokativne analize. Prošli put kad sam bio kod vas u emisiji, isto tako bila pročelnica gospođa Jozić koja je isto davala nekakve nekonkretne podatke kao i sada gospođa Rusak. Zato smo i tražili. Zato je kompletna oporba tražila da se napravi kompletna usporedna analiza. Mi kasnimo sa postupkom prikupljanja otpada. Neću reći više ni mjesecima, nego godinama. Nas uredbe moraju pritisnuti da bi donijeli nekakvu poluodluku koja nije u interesu građana. Nažalost, moramo vašoj gledateljici odgovoriti da to teško da će dočekati u nekoj bližoj budućnosti, jer je većina u gradskoj skupštini izabrala točno ovaj model. Broj pražnjenja puta veličina spremnika. Međutim, dobra europska praksa je pokazala da dugoročno jeftiniji sustav odvoza i odvojenog prikupljanja otpada se zaista svodi na to. Ili ćemo imati vage na samim kontejnerima ili ćemo imati posebno vage u kantama gdje u svakom trenutku kada ubacite otpad u spremnik će se znati na taj neki vaš posebni račun će se unijeti koliko ste otpada stavili unutra. To na kraju i dovodi do toga da građani budu u potpunosti motivirani kroz svoje račune odvojeno prikupljati otpad. Ako se smijem na sekundu vratiti, obzirom da dugo nisam dobio riječ na pitanje sa posljednje sjednice i kolegu Tomašević. Problem koji je nastao je isključivo izazvao predsjednik Skupštine. Svojim dvostrukim tumačenjem poslovnika i dopuštanjem istih stvari jednim zastupnicima, najčešće zastupnicima pozicije, dok je gospodina Tomaševića izbacio zbog pogrešnog kartona. Da je predsjednik Skupštine od početka postavio pravila, ja prvi koji sam se tada javio za povredu poslovnika, jer predsjednik Skupštine je zaista dužan jednako primjenjivati pravila prema svim zastupnicima, sjedili u prva dva ili u zadnja dva reda, do toga ne bi ni došlo. Tako da ne mogu se složiti, ja mislim da je to kolegica Rusak rekla, sa time da je kolega Tomašević sam izazvao, nazovimo ga cirkus u Skupštini. Nažalost, to je nešto što se proteže duže vrijeme, na što upozoravamo i sjednice u sjednicu. I dok ne postignemo mehanizam gdje će pravila vrijediti jednako za sve, imali smo dobar primjer u ponedjeljak kada je rasprava zaista bila kvalitetna, ali i predsjednik Skupštine se drugačije ponašao. Ako praksa ponedjeljka bude za u buduće, i izbjegavat ćemo te nemile scene, pa nećemo se međusobno optuživati tko je izazvao nered. Imamo poziv, pa onda gospodin Matić. Halo, dobro večer.
Dobro večer. Večer, izvolite. Gospođo Hana, prelijepi ste večeras. Hvala. Pozdrav svima u studiju. Htjela bih napomenuti da mi je izuzetno drago da se ovo pitanje o smeću produljuje. I svaki puta, evo prije par dana isto tako spomenula sam gospođu Jozić, konkretno je bilo pitanje čistoća ne radi ono što treba raditi. Dolazi kombi iz Bjelovara, darvarska registracija, sa selotejpom zakeljani gore broj, zna se ko to radi, neko ko to ne bi trebao raditi i nikome ništa. Ali ja bih htjela samo se zahvaliti ljudima evo koji i večeras ovdje raspravljaju i dobro je da se raspravlja, međutim, nemojte zaboraviti svi koji ste sad prisutni tu, da vas i djeca slušaju. Razumijete? Vi ste primjer mladima. Pa dajte, molim vas, učinite nešto, a gospodina Bandića, evo, pozdravljam na daljinski, ak mu nije dobro, nek se makne, pa čao đaci. Hvala vam najljepša. Ali, gospođo, imam zastupnike iz Gradske skupštine, a ne iz Sabora. Ovo je fina, gospoda. Gospodine Matiću, izvolite. Da ne banaliziramo, znači, cijela priča je i počela oko toga gdje je gospodin Tomašević prozvao oko toga... Čekajte, dignuo je čovjek krivu... I sad, gospodin Mikulić kaže, kriva je dignuta, ne može. A prošlo dva puta je moglo. Da, ali nije, nego je cijela priča počela od opomene i od toga gdje on sa govornice prozvao gradonačelnika da što se tiče kanti i svega ima nekih neprovjerenih situacija, a drugo, on nije izbačen sa svojeg mjesta. On je izbačen sa pozornice. Odnosno, govornice. Čekajte, kako je došlo do govornice? Ako nema riječ. Ako nema riječ. Mislim, pokušavam vam reći, nije mi jasno. Dignuo je karton i došlo je do... Pa nijedan se dignu krivu. Digao je pogrešni karton i predsjednik skupštine mu nije htio dati riječ. A kolega Tomašević je inzistirao da dobije pravo na daljnje pojašnjenje, što svaki zastupnik na aktualnom satu ima nakon što mu gradonačelnik odgovori na pitanje. Predsjednik mu to nije htio dati, kolega Tomašević je inzistirao, tako su se raspravljali 2-3 minute i onda su došli zaštitari i polunasilno. Samo sekundar, ali neću, među vremenu... Ali nije uopće bilo pitanje koje pitanje je bilo. Može se uvijek u demokratskom duhu, samo ću reći da gospodin Tomašević nije prije toga već izazvao sa svojom polemikom koja je prošla granicu pristojnosti, da nije izazvao već toga da dobio opomenu, samo hoću reći. Ono što je bitno, skupština, ali i sabor, i poštuje na proceduri. Znači, vi pritisnite negdje, skrenete krivo i velite policajcu, ali sad sam skrenuo krivo. Da li skrenu, date... Samo vas molim jednu rečenicu. Dakle, dva puta prije toga, na istom aktualnom satu, kada predsjedniku skupštine nije zasmetalo pitanje, nije bio problem krivog kartona, treći puta je postao problem krivog kartona kada predsjedniku skupštine nije odgovaralo pitanje. To su različita pravila za zastupnik. Kako znate da je to bilo tako? Tamo sjedi za glavnim stolom predsjednik skupštine i njegova tajnica koji prate što se događa. Znači, dvoje ljudi je tvrdilo jedno, a vi koji sjedite paralelno s čovjekom koji je eto digao krivo karton, ste vidjeli drugo. Sama zastupnica je rekla da je krivi karton digla i predsjednik je omogućio. U osnovu to je u redu koji sjedi. A imamo i live stream. Halo, dobar dan. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Dobro večer. Lijepo vas molim. Imam jedno pitanje, pa bilo tko od vas ako mi može odgovoriti. Izvolite. Živim u Super Andriji. To je velika ona zgrada. Jedan ulaz ima 176 stanova. U ovom vašem letku za buduće odvoženje plastike, dok ne dođe kontejner, kaže dobit ćete vrećicu koju će dva puta mjesečno dolaziti čistoća i skupljati. Kontejner miješanog otpada nalazi se u unutarnjem dijelu gdje ne može prići uopće kamion. Znači, kontejner miješanog otpada osoblje odvodi do kamiona, to je dobrih 50 metara. Sad vas pitam, ako dva put mjesečno budemo u plastičnim vrećicama, to je za vas koji budete na skupštini, ako budemo dva put mjesečno to odvozili, tko će 176 vrećica plastičnog otpada odnijeti do kamiona? To me jedino zanima me tko je to uspio tako pametno smisliti. 176
stanara će svaki dobiti svoju vrećicu. Stavit će kod kontejnera miješanog otpada i odvozit će se na određene datume. Tko će 176 vrećica, svaki jedan stan i jednu vrećicu, odvesti do kamiona za smeće za plastiku? Hvala vam puno, gospodine Kordiću. Evo, slušat ću odgovor. Hvala lijepo. Gospodine Kordiću, tko će to i tko je donio tu odluku? Evo, pita se gospođa. Ne znam ko će u konkretnom slučaju. Dakle, građani će dobijati dvije vreće, ne vrećice, od 60 litara. Dakle, to su one velike vreće gdje će oni tijekom dva tjedna odlagati svoju plastiku i onda bi je trebali iznijeti i staviti pored ovog kontejnera u dan kad Čistoća odluči da će odvoziti. Očito, s pravom gospođa problematizira ovo nošenje 170 posebnih vreća od 60 litara od mjesta do kamiona. Morat će odrediti neko drugo mjesto od Čistoće, bliže mjestu odakle se može voziti, tamo postaviti nekakav kontejner veći za plastiku. I to je jedini način, mislim. Inače, problem, ovu odluku je donijela naravno Gradska skupština uz protivljenje oporbe. U mnogim dijelovima ta odluka nije dobra, a možda najveći problem s tom odlukom što nije strukturirana, odnosno prilagođena različitim tipovima stanovanja u gradu. Jer u gradu vi imate i Brezovicu i dijelove Sesveta i tako dalje koje su ruralna područja, imate Super Andriju koja je super zgrada koja traži posebna rješenja, imate Donji Gornji grad, imate ove spavaonice, takozvane Trešnjevke Jug, Novi Zagreb. Građani su u različito vrijeme, imaju različite uvjete za postavljanje kontejnera i tu je trebalo imati jedno 6-7 modela koji pokrivaju te posebne slučajeve i prema njima graditi taj sustav. Ovako, zašto nema tih posebnih modela? Samo da kažem, nije isto centar ili Jarun? Slažem, ali imamo samo dvije stvari. Prva, sigurno će brže pokupiti to nego što će obići 176 kuća u Brezovici i tamo sakupiti. Gospodine Matiću, nije pitanje hoće li oni brže, nego ko će to donijeti? Ne, samo hoću reći. To će donijeti Radnik i Čistoće. Drugo pitanje, također, druga stvar koja se zaboravlja, gospođa je u biti tu stvar je ona napomenula, da u biti mi izgradnjom naših zgrada, izgradnjom grada, nama sada zbrinjavanje otpada postaje jedan problem gdje mi skačemo na glavu u to. A primjerice, imate veliku zgradu gdje u biti kamion Čistoće ne može doći do zgrade. Hoću vam reći da znači da u samom urbanizmu... Pitanje gospođe je bilo, kako će 176 stanara odnijeti, a vi kažete to će gradska Čistoća... Ne, ne, ona je pitala doslovno stanara, odnijeti to s obzirom da ima, ne znam, nijako oko 50-70 metara. Ne, ja sam, opet možda shvaćam, znači, ona ima kontejner, ne, kontejner je u zgradi. Ona je rekla da kamion Čistoće ne može prići do zgrade, nego je 50 metara udaljeno i oni kontejner voze 50 metara, sada će morat i te vrećice nositi 50 metara. Ja vjerujem da sam dobro shvatio gospođu. Ja sam tako shvatila. Da, ono što želim reći, ali će brže napraviti, svi plaćamo isto i brže će to napraviti nego što u Brezovici kamion mora proći 176 kuća. Ali ono što je problem, da taj kamion dođe skroz do zgrade i da to bude na samom mjestu, bilo bi puno brže. Ja vam želim reći da za grad, što ste vi rekli, različiti modeli bi bili dobri, ali bi bilo i dobro da grad Zagreb u samoj izgradnji primjerice, kako smo imali kod Kaveza, predlog onih kaveza, jedno je pitanje rješavanje, zaključavanje u centru grada gdje se šeću turisti, a jedno pitanje je, da ne spominjem Brezovica, Sesvete ili bilo kojem prigradskom naselju gdje nemate tog izloga, gdje ljudi većinom imaju dvorišta, pa je puno lakše to napraviti i organizirati. Gospođa Rusak. Pa eto, ja bih ipak dala odgovor kolegi Mišiću. Nisam zaboravila kad je rekao da sam iznosila nerelevantne podatke ili tako nešto slično. Ja sam ih pročitala iz materijala stručne službe gradonačelnika. Vi znate koliko ljudi radi u toj stručnoj službi i ja nemam drugo nego vjerovati onome što su stručnjaci napravili. To je prvo. A drugo, gospođa je postavila pitanje koje se nadovezuje na ono što smo govorili u skupštini, ako se sjećate, kada je oporba napadala poziciju da kako mi ne možemo riješiti probleme smeća u Zagrebu, a eto, Krk, Čakovec, Prelog i tako dalje mogu. Pa upravo zato što je Super Andrija zapravo jedan Čakovec. I tu su problemi. Rješenja se traže. U početku će biti vjerojatno teško dok se svi u tome ne snađemo, ali ja vjerujem da će to itekako dobro zaživjeti. Uz edukaciju, uz trud gradskih službi i svih koji su u to involvirani. Gospodine Kordić.
To je naivno, naravno. Nije Čakovec riješio probleme, odnosno na dobrom putu da ih riješi kao i Prelog zato što je mali, nego zato što je krenuo prije 10 godina. Oni su se isto mučili u početku kao što se mi mučimo sad, tražili su adekvatna rješenja i našli su ih prikladne svojoj veličini i potrebama svojih građana. Ne? Dakle, nije to samo problem Preloga i Čakovca, nego cijelog Međimurja. Ne? Dakle, da smo mi krenuli prije 10 godina, vi biste sad vidjeli kako mi već imamo sasvim adekvatna rješenja za grad, znamo što želimo i imamo problem doseći možda u sljedeće 2 godine tih 50-60%, ali znamo da ćemo ih doseći jer trebamo napraviti 1, 2 ili 3 koraka. Mi sad ne znamo ništa, mi smo na potpunom početku. Ja bih se složila s gospodinom Korićem. Ali samo malo. Kada smo rekli Ljubljana mu je bila premala. Gradonačelniku. Rekli smo kako je tamo dobro, ali šta Ljubljana, nek se ne ljuti gospodinu Janković, pa oni imaju samo 300 i nešto. Za Čakovec nije htio ni čuti. To je kao ovako se riješi. Dakle, nema to veze sa veličinom. Vi morate znati koja je veličina vašeg problema. Grad Zagreb ima i takve resurse koji u odnosu na grad Čakovec izgledaju 100 puta veći. I broj kamiona, i broj zaposlenih, i mogućnosti rješavanja, tako dalje, financijske. Vratit ćemo se na ovo, samo da preuzmemo poziv. Da li se bavite i da li na vrijeme krenete? Halo, dobro večer. Bavili nismo na vrijeme krenete. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ja bih vas lijepo zamolila samo jednu sitnicu. Evo, ljudi postavljaju konkretna pitanja, konkretnih odgovora nikako nema. Moje konkretno pitanje je, gospođo voditeljice, 100% ćete se sjećiti kad je gospođa Jozić bila i kod vas u gostima i prije vas i nakon vas neki 5. i 6. put. Milke Trnene 41, pardon, još uvijek nije postavljen kontejner za staklo, bla, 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 a to je sad meni više komično. 5. puta, ponavljam, pred auditorijem, evo, kogod gleda, taj će se prisjetiti toga, nadam se da se i vi sjećate. Ja se sjećam, a ja ću gospođi Rusak prenijeti poslije, pa će onda ona pročelnicu, gospođu Jozić, znam o čemu je reći, to je bilo prije ljeta. Hvala vam, imamo još jedan poziv. Halo, dobro večer. Dobro večer, opet ja. Izvolite. Meni je muka od toga da stalno nas treba educirati. Pa valjda znam šta je staklo, šta je papir, šta je plastika, šta je konzerva, šta je bio otpad. Educirati. Nema, ljudi neće se truditi jer radio, ne radio, platit moraš kak čistoća napraviti. Mi imamo 240 litara kontejner za miješani otpad za 6 stanova. To bi ispalo da nam treba naplaćivati 40 litara. Po odvoženju pišem prigovor svaki mjesec čistoći, oni kaj da se od zida odbije loptica. Mi smo tako odlučili šta nam možete. Dok ne dođe uredba. Sad je došla uredba, sad ću opet pisati prigovor i opet ništa. Oni naplaćuju kako oni hoće i ljudi su demotivirani da razdvajaju jer plaćat moraju. A to da će cijena strašno porasti, sumnjam, jer ako ćemo maksimalno reciklirati, onda ćemo imati jako malo miješanog otpada. Hvala vam puno. Zapravo, od vaše posljednje gledateljice smo dobili zapravo konkretno svoje odgovore. Dakle, i danas u emisiji smo čuli. 1.2. je stupila na snagu uredba. Danas od zastupnika vladajuće stranke 27.3. slušamo kako se i dalje traže rješenja. Dakle, grad Zagreb, kada je u pitanju otpad, u kontinuitetu kasni sa rješenjima. Dakle, mi čekamo da nas netko prisili da pronađemo nekakve mehanizme. Oporba je inicirala i tematsku sjednicu na kojoj smo donijeli određene zaključke koji nisu u skladu sa zaključcima koje smo donijeli na sjednici 2 dana prije stupanja na snagu uredbe, doslovno u posljednjem trenu kada je trebalo donijeti. Sustav, dok se ne postavi na način da građani plaćaju odvoz otpada prema stvarno proizvedenoj količini, jednostavno imat ćemo probleme. I problemi o kojima je gledateljica govorila iz Superandrije, gdje doslovno nisu educirani na koji način 2 mjeseca nakon što smo donijeli odluku ne znaju kako će se odvoziti otpad. I jednostavno, još jednom pozivam, kompletnu gradsku upravu da preuzmu odgovornost i nađu rješenja koja će biti u najboljem interesu građana. Završit ćemo sada ovu temu. Imamo još jednu sa ovim posljednjim pozivom na temu otpada. Halo, dobro večer.
Dobro večer. Evo opet, ja zovem je Super Andrije. Kad sam vam govorila, govorila sam vam samo o jednom ulazu. U Super Andrije ima tri ulaza. Jel mi možete reći gdje će biti prostor za približno 600 plastičnih vreća od 60 litara? Ovo je bio samo jedan ulaz. Znači, u Super Andrije imamo tri ulaza. Gospođo, možete li vi objasniti, jel postoji mogućnost da sam vas ili ja krivo razumjela ili ko gospoda zastupnici, da li je vaš problem kako ćete vi to odnijeti do kontejnera ili kako će vozilo od kontejnera? Ne, problem je letka koji kaže odložit ćete dok ne dobijete kontejner za plastiku. Aha. Kad dobijete vrećice, odložit ćete pokraj kontejnera za miješani otpad. To je prostor od 2 kvadratna metra. Tamo treba stati uz kontejner 176 vrećica plastike. Kako to može stati u 2 kvadrata? Drugi kontejner. Znači, drugo mjesto neko. Evo, gospođa Rusa. Ja čujem vas, drugo mjesto. Ali kad radite prijedloge, onda bi vas molila, vi u poziciji ili opoziciji, da date na skupštini konkretan prijedlog. Ja gospođu Jozić, ni nitkog od njih kao predstavnik stanara ne mogu ni dobiti. Mi smo dobili uputstvo da riješimo problem. Dole su garaže, dole ima 150 garaža. Znači, taj auto koji izlazi iz garaže ne može ni proći pokraj tih vrećica. Jedva prođe pokraj kontejnera. Nije riješen problem do kraja. Znam da smo mi specifična zgrada, ali i mi smo stanovnici grada Zagreba. Morate se složiti s nama. Ima nas 2000. E, možete zamisliti, mi sad imamo vani na Zelenom otoku samo 2 kontejnera za plastiku. Prekjučer su odnešeni. Danas je sva plastika, jer smo se odlučili selektirati. Sve plastične vrećice su oko Zelenog otoka. Jer možete zamisliti kad 500 stanova iznese samo jednu vrećicu, da nama 2 kontejnera za Super Andriju nisu dovoljna, a kamoli za Siget. Hvala vam puno. Hvala vam puno i oprostite. Sve u redu. Ko će odgovoriti? Ne, vrlo jednostavno. Prvo treba više kontejnera, očito. Ali nema mjesta, 2x2. Ali sad mi dolazimo u zgradu koja ima prostor 2x2. Znači, bilo tko u tom prostoru 2x2, taj problem ne može riješiti. Nije grad Milano, grad Ljubljana ili bilo ko. Ono što je problem, to sam napomenuo, da je gospođa to načela, da znači, kad su urbanisti radili zgrade ili arhitekte, kad se gradilo kod nas, mi nismo računali da će nekad za 10-20 godina biti odvojenog prikupljanja otpada i ti prostori u tim zgradama nisu toliko veliki i predviđeni za ovo da je na bilo koji drugi način napravljeno. Ono što je to, vjerujem da će stručne službe grada imati i pojedinačni pristup za neke te ozbiljnije objekte, mamuticu i te neke objekte, gdje to najvjerojatnije postaje ozbiljan problem i ti treba vidjeti kako to pojedinačno rješava. Da li poseban veliki za njih napraviti vani na društvenom prostoru, znači na prostoru grada Zagreba, na livadi, to je ispred negdje, napraviti prostor koji se bi ogradio gdje bi oni imali vanjski taj dio, znači da nije u sastavu zgrade kao što većinom je, nego da bude vanjski dio neki veliki kontejner. Znači, treba pojedinačno se dati puno truda da se rješavaju ti problemi i to bude dugo trajalo. Ja sam htjela da današnju emisiju, ali evo gledatelji su zaista zainteresirani za temu, da ovog trenutka linije zatvaramo, da zatvorimo i oko otpada, ali vjerujem da će se o njemu još pričati i mijenjat će se odluke, sve. Gospodo iz opozicije, počeli ste i prvi i drugi dan zasjedanja negodovanjem, jer kako ste rekli, izabranici u vijeću kazališta ZKM su smijenjeni neopravdano. Pa o čemu je zapravo riječ? Dakle, tu je situacija koja traje od 12. mjeseca kada je Gradska skupština izabrala članove kazališnog vijeća, pa između ostalih i ZKM-a, gdje od 5 članova kazališnog vijeća 2 su predstavnici radnika, 2 su iz redova oporbenih klubskih skupštinskih zastupnika, odnosno ne članovi, ali koje su oni predložili. I predsjednica kazališnog vijeća je bila predložena od strane kluba zastupnika gradonačelnika Bandića. Oni su bili u mandatu, izabrali su ravnatelja Ljuboju. To je nešto što gradonačelnik Bandić i skupštinska većina nisu mogli prihvatiti i tražili su razloge kako ih smijeniti.
Ono što je problematično, problem je u tome da smjena koja se dogodila sada na, kao posljednja točka dnevnog reda na jučerašnjoj sjednici, prema stavu kompletne opozicije, nije bilo u skladu sa zakonom. Zakonom o kazalištima jasno je propisano zbog kojih razloga se mogu smijeniti članovi kazališnog vijeća prije završetka mandata, a imenovani su u 12. mjesecu na mandat od 4 godine. Dakle, rekli su zbog toga što su nanijeli štetu ugledu kazališta, a štetu ugledu kazališta opravdavaju time što nisu izabrali kandidata za ravnatelja koji je bio po, mogu reći, po guštu članovima kluba zastupnika gradonačelnika Bandića, HDZ-a i Neovisnima za Hrvatsku. To je apsolutno neprihvatljivo i bojimo se da bi moglo izazvati određene sudske sporove sa kojima grad Zagreb itekako je jako dobro upoznat i kao i u primjeru Rotora, nastaće materijalna šteta za grad Zagreb i ono još gore, narušio se ugled kazališta u ovom slučaju. Gospodine Mišiću, samo da pojednostavim, da gledateljima to malo jednostavnije objasnim. Dakle, opozicija, naravno sa SDP-om, nije bila, točnije, imali ste svoje predstavnike, nisu se slagali, odnosno nije njihovo mišljenje bilo u skladu sa onim što je vladajući su htjeli, i zato su oni smijenjeni. Pa, de facto se može reći tako. Mi smo imenovali u 12. Tim SDP ima problem, a nema problem da izbaci saborskog zastupnika Miranda Mrsića. Opet otvarate... Samo malo, ne. Mene me sad ovo jako zanima. Vjerujem da zanima i vaše glasače i one koji su glasali. Samo malo. Ovdje govorimo mogu o pitanju zakonitosti. Molim vas da završim. Imate problem s tim, a nemate problem da izbacite saborskog zastupnika koji je jedini pisao zakon zajedno sa svojom skupinom za mirovinsku reformu. Tu nemate nikakav problem i ovako jednako vam fali zastupnika i ljudi vam masovno odlaze iz stranke. Tu nemate problem, ali ovdje imate oko kazališta u Skupštini. Mogu odgovoriti? Izvolite. Hvala. Ovo stvarno želim čuti. Dakle, ako govorimo o izbacivanju, odnosno isključenju Miranda Mrsića iz SDP-a, napravljeno je u skladu sa važećim statutom SDP-a, većinom glasova članova glavnog odbora, zbog toga što je tadašnji član Mirando Mrsić postupio suprotno jednoglasnoj odluci predsjedništva SDP-a. Da povučemo paralelu sa ovime, ovdje je Gradska skupština donijela odluku koja je protuzakonita. Dakle, postoji velika ovdje ne postoji postupanje ovdje koje je protusocijaldemokratska, ali ovdje je protusocijaldemokratska. U skladu je sa statutom ono što je zakon u državi. Dobro, gospođo Rusak, molim vas. Dajte da rečenicu. Recite. Dakle, u skladu sa, jedno se dogodilo u skladu sa statutom SDP-a, drugo se dogodilo suprotno zakonu o kazalištu članku 41, gdje su propisani razlozi zbog kojih netko može biti smijenjen kao član kazališnog vijeća. Ovdje nisu ispunjeni ti razlozi. I obrazloženje koje klub zastupnika gradonačelnika Bandića podnio u Skupštinu kao obrazloženje štete koja je nanesena ugledu kazališta je zaista apsurdno. Apsurdno je reći da netko zbog toga što nije glasao za kandidata za ravnatelja kojeg su tražili zastupnici, koje je tražio sam gradonačelnik, da zbog toga... Da, molim vas, ne, ovo nije apsurd. Ovo nije apsurd. Ne, gospođa Rusak, molim vas, dama prva. Samo da ga ispravim netočno, znači, kazališno vijeće predlaže, a bira Gradska skupština. Vi ste rekli da oni biraju. Ne, oni ne biraju. Oni predlažu. Nisu predložili kandidata. Samo da ne. Samo da... Sad Google je Gordana, pa ću ja. Očito imate puno problema sa zakonom. Ali zakon o kazalištu isto tako kaže da se u kazališna vijeća biraju ljudi koji su renomirani djelatnici u kulturi. Gospodin koji je smijenjen je renomirani pravnik, odvjetnik. S tim nemate problema. S time vi niste imali problema u 12. mjesecu kada ste ga... Pazite, vi ste iskoristili svoju kvotu. Vama se dopustilo da iskoristite svoju kvotu. Jedino je naš klub u istinu birao djelatnike u kulturi u ta kazališna vijeća. To je provjerljivo. To je provjerljivo. Da, ja govorim o našem klubu, ne o klubu. Ali taj ste isto podržali. Dobro. Da, evo, gospodine Koradiću. Gospodine Koradiću. Ali klub Milana Bandića je birao samo takve ljude. Sve u krivo ide ova rasprava, jer nije to meritum, jednostavno. Dakle, čak i da je ovaj jedan problem što je pravnika, nije problem jer upravno vijeće naravno radi puno više posla vezano uz financijske planove, odluke i tako dalje, nego u smislu umjetničkog programa. Ali čak i da je on problem, opet bi rezultat bio 3-1 jer su za novog ravnatelja gospodine Ljubalo
glasali oba člana iz samog kazališta, i predstavnici umjetnika i predstavnici zaposlenika. I drugi član, gospodin Pristaš, koji je profesor na ovoj akademiji. Dakle, nema stručne osobe. Dakle, ako zaposlenici sa svoja dva člana i gospodin profesor koji zadovoljava sve vaše uvjete i dakle, to je troje naspram jednog, opet je ta odluka bila legitimna. Ali na stranu sad to, dakle, prijedlog za smjenu i prijedlog novih članova je došao 2 minute prije početka skupštine bez ikakvog obrazloženja. Onda su shvatili nakon protesta iz oporbe da moraju imati razlog, jer ne zakon, nego statut ustanove predviđa taksativno nabraja točno 4 razloga radi kojeg netko može biti smijenjen iz upravnog vijeća. Onda su se našli u problemu, onda su 5 minuta prije nego što je počela ta točka napravila se pauza, odbor za izbor i imenovanja je sazvao sjednicu i tamo su donijeli obrazloženje. To obrazloženje je uvreda za integritet bilo koje osobe, bez obzira da li sjedio s vaše ili s naše strane. Sve što tamo piše je potpuna izmišljotina. Dakle, ja sam bio, baš sam bio ljut i na kraju sam se ispričao zbog neprimjerenih reakcija jer me povrijedilo onako osobu jer vas drže kao budalu. Misle da sve što napišu da može proći jer imaju dovoljno ruku. Ali ja isto tako se osjećam i s vama. Ja sam stvarno razmišljao posle dugo kako se moraju osjećati ljudi koji moraju to podržati. Meni je to bilo jednostavno jer se mogu buniti protiv nečega što je čista konstrukcija da bi se nekog odstranio jer taj nije glasao kako je želio gospodin gradonačelnik. Iako su oni tamo upravo zato da bi nama pomogli da donosimo odluku. Dakle, potpuno ste srušili cijelu konstrukciju radi čega postoje ta vijeća. Ali ako to već radite, da nemojte da se ljudi u tome osjećaju loše. Ne samo mi, lako za to. Evo, možda gledateljima čisto nije jasno, čisto da znaju. Znači, u vijećima ima i pozicije i opozicije u gradu Zagrebu. Što je smetalo? Zašto su ovi ljudi? Znači, to ne rade neke jedinice lokalne samouprave. U gradu Zagrebu se to radi i to je napravljeno na taj način. Pa primjerice Zelena lista u kojoj sam ja sam gradski zastupnik, mi nemamo ni jednog člana kazališnog vijeća. Prije sam imala akademskog glumca u prošlom sazivu, sad nemamo ni jednog, da recimo kolege iz opozicije imaju. U prošlom sazivu ste bili obzira član HSS-a. Dobro, ne, to ću reći, znači kao stranka nemamo ni jednog člana, nismo sudjelovali u podjeli tog kolača. Samo hoću reći, druga stvar, došlo je do problema di vijeće predlaže jednog kandidata koji nema podršku u skupštini. Mi smo mogli, mi bi došli u pat situaciju jer naprosto ono mora imati ravnatelja. Ono bi za mjesec, dva, šest ili godinu dana došlo u objektivan problem sa funkcioniranjem. Jer ali možete li objasniti gledateljima, ako u 12. mjesecu ste podržali te ljude, što je sad razlog da se ti ljudi smjenjuju? Koje je obrazloženje? Što je napisano? Što piše u obrazloženju? Pazite, obrazloženje postoji. Mi sad možemo reći da ono nije valjano, da vrijeđa. Da se slažete s tom intimno. Da mislite da to što tamo piše da je to? Ja ću ovako reći da moje mišljenje u tom, je li to valjano ili nije, toliko nije bitno jer gospodin je pravnik. To je jedino bitno kod takvih stvari. Da, ali pazite, gospodin je pravnik i može na sudu istjerati svoju pravdu ako to obrazloženje ne stoji. Neko će drugi koji je mjerodavan i koji je pravno dobro potkovan reći je li to pravno, da li to pravno stoji ili ne stoji. Recite koje je obrazloženje? Koji je stvarni razlog zbog kojega obrazloženje su ti članovi smijenjeni? Ako mogu samo još jednu rečenicu. Dakle, to je pripadalo nekim vremenima kojih se sad pristojni ljudi stide. To se ne radi. Vi možete reći da vam se ne sviđa i promijeniti kvote i sve to možete, ali ne smijemo lagati jedni druge. Ja bih možda da, evo, kolega su iz opozicije, ja predlažem da opozicija iz protesta, jer ovo je stvarno što je napravljeno za njih nije demokratski standard, da oni iz protesta povuču sve svoje članove upravnih vijeća i svih kazališta i ustanova u kulturi. Da dopustite da Zelena lista dobije dio kolača. Ne, Zelena lista neće ni onda imati. Evo, ako oni to naprave, neće onda imati. Ja vam želim reći, pa neki iz protesta povuču, jer činjenica da u većini vijeća njihov, taj jedan opozicijski, je samo pod navodnike smokvin lista. Ako postoje većina koja nešto izglasa, on mora glasati za to. Ako oni to ne žele, neki izađu iz svih upravnih vijeća. Ovdje se dogodilo obrnuto da je bila su dva iz opozicije,
a jedan iz pozicije. Nažalost, i mi se dijelimo iz opozicije i pozicije i u tim upravnim vijećima, kazališnim vijećima. Upravo je to sam besmisao što ste vi sva kazališna vijeće podijelili na to koje odakle došlo. Nismo mi, nisam ja. Ja dakle, većina, jeste li dizali ruke? Četvoro ljudi je glasalo za to. Dakle, to nije to od vas samo predstavnika opozicije, ali četvoro ih je glasalo ljudi. Kako to, dakle, ali većina zastupnika u gradskoj skupštini nije podržala taj prijedlog. Njihov prijedlog nije prešao u gradskoj skupštini. Ali vrlo je to prijedlog između ostalog radnika, jer dva radnika koji su članovi kazališnog vijeća su bili za gospodina Ljuboju za novog ravnatelja. Jer se gubi svaki smisao. Možemo se mi povući, ali koji je smisao ti kazališnog vijeća? Možemo redom. Na način, samo da kažem, specifično, ja ne bih, znači, kada nekad radnici ne podržavaju, ja ne bih. Znači, ravnatelja može biti da čovjek, ja ne znam situaciju, nisam ni kulturni djelatnik, ni znam situaciju ZKM-u. Znači, ne valjaju radnici, ne valjaju umjetnici, ne valja opozicija, samo Milan. Mogu ja. Pa završite, ali to ste opet rekli. Vidite, opet se uzbuđete jer je vaš član glasa, baš taj jedan koji je smijenjen, pa je to... Samo kratko pitanje. Gospođo Rusak, ne, imam kratko pitanje za gospođu Rusak. Rekli ste, gospodin je pravnik. I to je razlog zašto, recimo... Ok, samo da pitam. Samo u kazalištu tako kaže. Ne, sve u redu. Ok, ako u kazalištu tako kaže, gospodin Hasanbegović je povjesničar. Po mom mišljenju, on isto ne bi trebao biti u tom vijeću. Ja to kažem o tome. Ali evo, gospođa Rusak ima svoje mišljenje. Ja imam svoje mišljenje, on je u tom vijeću, ali držimo se. Ali sad bih ipak nešto, ako mi dozvolite, rekla bih vrlo rado. Dakle, kolega Matić je htio lijepim riječima reći što će možda reći sad malo grublje. Ova raspodjela u kazališnim vijećima je zapravo dobra volja gradonačelnika. Napravljena je prema udjelu u skupštini, je napravljena jedna tablica, izračunalo se čisto matematički koliko ljudi iz koje pozicije, opozicije će doći u koje kazališno vijeće. I sada, zbog te dobre volje, složit ćete se sa mnom da je pozicija mogla u sva kazališna vijeća postaviti svoje ljude. Nije. I sad, zbog te dobre volje pozicije, dogodi se to da neki ljudi ne žele za ravnatelja osobu iza koje stoje rezultati rada. Da, jesam. Dakle, postoje dobri rezultati rada. Zbog čega je dvoje zastupnika izašlo za govornicu jučer, prekjučer, kad smo imali sjednicu i reklo da poznaju gospođu Abramović koja se želi smijeniti i da je stručna, da dobro radi i da vjeruju u njen rad. Dvoje je to reklo. I onda, ali mi bismo je smijenili s gospodinom Ljubojem. Znači, zbog čega je smijenjujemo? Zato što vjeruju njemu, ali jeste na kraju li smo mislili pa kratko, evo, gospodine Kordić. Zašto gore nema upravnih vijeća zdravstvenih ustanova? Tko nema, nisam razumjela. Upravnih vijeća zdravstvenih ustanova. To ćete... Zašto nema upravnih vijeća školskih odbora i tako dalje? Zato što je to volja gradonačelnika i to gradonačelnik tamo gdje može manifestirati svoju volju, on to ne dijeli ni sa kim. Dakle, vi dezinformirate potpuno. Sad je ispalo da gradonačelnik kulturna vijeća, odnosno vijeća kulturnih ustanova, dijeli sa opozicijom jer je velikodušan, iako ga na to obvezuje zakon. A jer ni jedno drugo upravno vijeće nije došlo gore na skupštinu, jel? Samo zakon o kulturnim djelatnostima tu posebno iznam. Gospođa Rusak... Evo ga, špica je krenula. Gospodo, ja vam se zahvaljujem, poštovani gledatelji. Bilo je to sve što smo razumijeli. Kurno je emisiji večeras. Lijepi pozdrav, sutra je s vama kolegica Jelena Vukun.